Nezapamćeni zločin zavio je Hrvatsku u crno 2. svibnja 1991. Srpski zločinci dočekali su toga dana u zasjedi u Borovu Selu, nadomak Vukovara, hrvatske redarstvenike i ubili 12 ljudi, a ranili još 30 policajaca i civila. Zločinačka akcija srpskih terorista počela je tijekom prijepodneva, kada su na izlazu iz Borova Sela napali policijsku ophodnju Policijske uprave Osijek. 2 policajca bila su zarobljena i nije se znalo za njihovu sudbinu, a 2, iako ranjena, uspjela su pobjeći teroristima. Iz policijske stanice Vukovar odmah su tražene obavijesti od predsjednika Srpske demokratske stranke u selu, no kako su Srbi odbili dati bilo kakve suvisle podatke, redarstvenici i članovi ekipe za očevid krenuli su prema mjestu incidenta. Oko podneva redarstvenici su neometano došli pred zgradu mjesne zajednice Borovo Selo, no iznenada srpski su teroristi sa svih strana osuli na njih paljbu iz automata i tromplonskih mina. Napadnutim policajcima iz dalja odmah je upućena pomoć, no na ulazu u Borovo Selo policiju su dočekale barikade, a naoružani civili otvorili su na nju vatru. 100-tinjak terorista pokušalo iz obližnje Trpinje napasti s leđa policijsku jedinicu, ali je njihov naum spriječen. Oko 15 sati 7 oklopnih transportera JNA stiglo je iz Osijeka. Teroristi su propustili vojsku koja je okružila Borovo Selo i napravila svojevrsnu tampon zonu između terorista i hrvatske policije. Teroristi pucaju i na liječnike i na bolničare hitne pomoći iz Vukovara, koji nakon dugih pregovora uspijevaju iz Borova Sela izvući 9 od 12 ubijenih ljudi i više ranjenih policajaca i civila. Vojska nije smatrala potrebnim provesti istragu, niti je to dopustila učiniti regularnim hrvatskim redarstvenim snagama. Strani izvjestitelji i promatrači šalju u svijet vijesti o teškom oružanom incidentu, ali još uvijek prešućuju pravu istinu. Srpska agresija na Hrvatsku počela. Tijekom večeri znatne su oklopne snage JNA okružile Vukovar koji se priprema za obranu. Zbog vojnih i političkih razloga, vojska i srbočetničke paravojne postrojbe još uvijek ne ulaze u otvoreni sukob s hrvatskim redarstvenicima, ali i nezaštićena sela vukovarske općine odsječena su od svijeta, a nesrpsko pučanstvo izvrgnuto je teroru.
Možda se nećete složiti s našom odlukom da se ovo objavi. No osim emocija što će ih neminovno izazvati, valja upotrijebiti razbor koji treba prevladati i u ovakvim teškim trenucima. Iskopane oči. Iskopane oči. Prerezan grkljan. Iskopane oči. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Suze ove djevojčice za mučki ubijenim ocem Željkom Hrala iz sela Ivankovo u Vinkovačkoj općini pokazuju svu tugu i bol koja je danas vladala u Hrvatskoj, Slavoniji i posebno Vinkovačkom kraju na sahrani 10 od 12 ubijenih i masakriranih mladih života. Za vrijeme sahrana mještani su postavljali straže jer su stigle glasine da dolaze četnici. Baš radi tih glasina, blokiranih prometnica i opće teškog sigurnosnog stanja, u posljednji tren izmijenjen je protokol sahrana. Bilo je naime predviđeno da se sa središnjeg gradskog trga u Vinkovcima organizira zajednički ispraćaj tijela svih mučki ubijenih redarstvenika prije 2 dana u Borovu selu od odmetnika i plaćenih ubica iz Srbije. Tako su sahrane organizirane gotovo istodobno u 7 mjesta Vinkovačke općine. U Nuštru je sahranjen Stipan Bošnjak i Zdenko Perica. U Tovarniku Marinko Petrušić. U Njemcima Antun Grbavac. U Otoku Zoran Grašić i Luka Crnković, te u Jankovcima Mladen Šarić. Na posljednjem ispraćaju Ivanu Vučiću iz Vinkovaca uz općinske čelnike prisustvovala je delegacija Sabora Hrvatske. Zrak višani! Pali! Gotov! Zrak višani! Pali! Unatoč pljusku koji je iznenada započeo na sahrani Željka Hrale i Janka Čovića okupilo se gotovo cijelo Ivankovo. Plać, tuga za 2 mlada čovjeka koji su iza sebe ostavili po 2 malodobne djece. Supruga Janka Čovića za 2 mjeseca treba donijeti na svijet i 3. dijete. Prije sahrane, misa i poruka svećenika. Naši mladi mučenici Janko i Željko i ostali borili su se, kako jučer čusmo, za najveće ideale, za najveće blago svijeta, za svoju domovinu. Ali još više, borili su se za još veće blago, za vječnu domovinu na nebesima, svojim osvjedočenim kršćanskim životom. Naš Janko, mladi suprug i otac, darova svome narodu i crkvi već do sada puni 4 godine braka zajedno sa svojom suprugom Mirjanom, Danijela i Ivana, a na putu je, kako čujem, i 3. dijete. Hvala u ime crkve, hvala u ime domovine. Uz oproštaj mještana, na desetke tisuća Vinkovčana i stanovnika drugih slavonskih mjesta uz delegaciju iz Sjeverne Bosne došlo je na sahranu u Vinkovački kraj unatoč opasnosti koja vreba se barikada koje postavljaju stanovnici sela sa pretežito srpskim stanovništvom.